obaveznom vojnom roku, ali i ostalim aktualnostima. U studiju nastavlja Adrijan Devrnja. I to s ministrom obrane Marijom Banožićem. Izvolite. Ana Tomislave, hvala vam, ministre, dobrodošli. Bolje vas našao. Obavezni vojni rok, da ili ne? Dakle, vojni rok, vidjeli ste iz samog priloga, kada pitate bilo koju ciljanu skupinu, dobit ćete jedan različit odgovor. Ono o čemu mi promišljamo u Hrvatskoj vojsci, to je o sposobnosti države za obranu i na taj način prije svega razgovaramo o podizanju samog broja dragovoljnih ročnika koji znači pristupaju dragovoljno sa ciljem, sa željom razvoja svojih vlastitih sposobnosti, sposobnosti kojima će braniti svoju državu, a isto tako i na svim onim temeljima domoljublja na kojima je nastala Hrvatska vojska. Ali čuli smo i od vaših kolega zapravo da se o tome već razgovara. Evo, malo prije u Parizu predsjednik vlade rekao da je i to nekakva tema, odnosno potvrdio, iako se nije zapravo službeno još o tome razgovarao. Pristupi su različiti. Ono prije svega što sam rekao, moramo imati motiviranog vojnika, osposobljenog vojnika, vojnika koji će razvijati i dalje svoje sposobnosti i ulagati u sebe, ali isto tako Hrvatska država ulagati u njih. Najbolje motivirani vojnik je dobro. Prekidam, vidjeli smo i u prilogu, zapravo svoje vremena u petom mjesecu ste i vi izašli s takvom idejom. Tada je premijer rekao odlučno ne. Hoće li opet premijer na taj način završiti priču? Dakle, stvar je, kako sam rekao, ono što je treba imati motiviranog vojnika. Najbolje je kada vi imate toliko jaku promociju u društvu da muškarci, a isto tako i žene koje pristupaju sve češće u dobrovoljno služenje vojnog roka, su upravo ti koji samovoljno dolaze, a isto tako sa prije svega željom da rade i da se razvijaju. Na taj način je puno lakše upravljati i samim razvojem Hrvatske vojske, njihovom obukom, ali isto tako sutra oni ulaze u profesionalne sastave brigada i na taj način imate uistinu zadovoljno hrvatskog vojnikinja, vojnika koji će ulagati cijeli svoj život u sebe. Zašto sad u ovom trenutku, i vidjeli smo malo prije kroz onaj grafikon, nema dovoljno motiviranih ljudi, vidimo da su to male brojke ljudi koji žele biti dragovoljni hrvatski ročnici? Mi svake godine planiramo do 1000 vojnika. Prošle godine je bilo konkretno 844 ročnika i ročnice koji kasnije prelaze, kako sam rekao, u profesionalne sastave. Ono što je sigurno je da dalje ćemo raditi na komunikaciji, da se ta brojka znatno poveća. Naravno da tu postoje brojnih elemenata. Imali smo i teze mnogih godina da niko nije očekivao više da bi se moglo dogoditi ovako stanje kako danas imamo. Niko nije očekivao da u 21. stoljeću ponovno može doći do ratnog sukoba i da će se upravo cijeniti znanje koje će se počivati na vojničkim doktrinama. A je li ovo nekakav game changer, ova situacija može li dovesti do toga da se počne drugačije razmišljati i da jednostavno, evo, obzirom na okolnosti, uistinu se krene tim putem da vojni rok postane obaveza? Ono što prije svega moramo zaključiti da pozicija 1991. godine, 1995. ili 2007. godine kad se zamrzao vojni rok i današnja pozicija kada Hrvatska punopravna članica NATO-a nije ista, nisu isto promišljanja. Mi danas kao punopravna članica NATO-a, osim našeg profesionalnog sastava vojske, osim našeg pričuvnih sastava koje imamo isto tako kao članica NATO-a, imamo i određene mjere temeljem kojih se uključuju i naše zemlje, partneri i saveznici unutar NATO-a. Na taj način, prije svega, rekao sam, treba razmišljati o tome ne više samo o kvantiteti, nego i kvaliteti naših vojnika. Jasno, jasno. To je ono što donosi profesionalna vojska. Spomenuli ste pričuvni sastav. Koliki je on? Do 20.000 imamo razvrstano pričuvni sastav, još do 1000 ugovornih pričuvnika. Na taj način mi smo u pravilu popunili svih 12 postrojbi unutar Hrvatske vojske, temeljem čega bi, ajmo reći teoretski, negdje do 18.000 ljudi je spremno koje su prolazili vježbe dugi niz godina. Ono što je malo nas posljednje dvije godine poremetilo u tom planu, to je naravno bio lockdown. Mi smo u prošloj 2021. godini odradili samo do 200 pričuvnih vojnika na vježbama, a u 2020. godini ta brojka je bila zamišljena 1200, međutim, one se nisu same izdogađale, dakle, zbog COVID-a. Posljednja smotra je bila zapravo 2021. godine, da. Je li se radila i obuka i na kojoj razini? Dakle, obuke se rade na razini postrojbe kako su upravo i razvrstane pričuve i smještene, odnosno razmještene. Na takav način se upravo kroz ove obuke koje su događale i koje bi pred ovakve situacije kao što su to danas one trebali biti puno većeg intenziteta, na tome radimo i danas smo imali konkretno sastanke unutar Hrvatske vojske, odnosno glavnog stožera Ministarstva obrane. I siguran sam da podizanje pričuvnih sastava je jedna od spremnosti Hrvatske vojske. Odluka o vojnicima u Mađarskoj, vidjeli smo i u Saboru, zapravo dobiva zeleno svjetlo i ljevice i desnice, pozicije i opozicije. Ko će biti njihova zadaća?
Dakle, ono što sad imamo je upravo deklarirane snage koje znamo da će ići u Mađarsku temeljem zapovjedi vrhovnog zapovjednika oružanih snaga, savezničkih snaga na razini Evropske unije. Temeljem toga oni dalje idu u svoje zadaće i operacije, vježbe koje će imati. Idući tjedan je izvanredni sastanak ministara obrane zemalja članica NATO-a. S kojim prijedlogom vi odlazite tamo i što uopće možemo očekivati od tog sastanka? Ono prije svega što će biti prije svega razmjena promišljanja koje se odnosi na daljnje razloge, dijaloge, odnosno daljnje susrete koje bi se trebali događati i prije svega između Ruske federacije, ali svih ostalih zemalja članica koje imaju tu mogućnost razgovarati i utjecati kroz dijalog da se smanji eskalacija, odnosno da se prekinu upravi sukobi koje imamo u Ukrajini. Ali isto tako rad na nacionalnim sustavima obrane gdje Republika Hrvatska jasno iskazuje svoje zadaće i ciljeve u što želi ulagati u budućnosti. Među saveznicima traži moguća rješenja kako bi to učinilo što prije, što bezbolnije za hrvatski proračun. S druge strane, Kijev, vidimo, od NATO-a traži i Zapada generalno da se uvede zona zabrane leta nad Ukrajinom. NATO se u to ipak ne usudi miješati. Što je razumljivo. Prije svega moramo ocijeniti da ukrajinske snage, kopnene snage su jasno mogu parirati ruskoj vojsci koja je mnogobrojnija, koja je bolje opremljenija, ali duh ukrajinskog naroda uz potporu oružja koje je dobilo od mnogih zemalja je pokazalo da može parirati. Međutim, snaga koja dolazi iz zraka, ona do sada se može rješavati, odnosno kako je rješavao određenim sustavom PZO, protuzračne obrane, ali isto tako, naravno, kad bi se taj zračni prostor zatvorio, da bi puno bilo jače djelovanje kopnenih snaga. I u tom potpunosti razumijem Ukrajinu da traži, ali isto tako moram biti svjesni da Ukrajina nije članica NATO-a i da bi bilo koje bilo umješano s NATO-a samo stvorilo možda još veće probleme. Postoji li strah da se taj sukob prelije u naše neposredno susjedstvo i što je sa modernizacijom naše vojske u kontekstu, ok, imamo Bradleye, dobit ćemo avione, ali što je sa protuzračnom obranom, što je s dronovima? Dakle, kada govorimo o regiji, prije svega moram reći da naša obavještajna zajednica prikuplja podatke na dnevnim razinama, isto tako da se ti podaci obrađuju, osluškujemo što se događa, tražimo postojeća rješenja na možda prekonzivu. Naravno da opasnost uvijek osjetite prije svega u onome što projicirate, što bi se moglo dogoditi, kad bi se dogodilo. To je možda najbolji oblik i tu mogu pohvaliti našu sigurnosnu i vojnu sigurnost obavještajnu agenciju gdje vrijedno prikuplja sve podatke, radi na tome i sukladno tome i predviđamo određene protumjere. Kada govorimo o modernizaciji hrvatske vojske, spomenuli ste isto tako višenamjenske borbene avione, spomenuli ste Bradleye. Nama je za cilj, konačno danas smo imali, kako sam rekao, sastanke sa glavnim stožerom, a to je da prije svega oformimo srednju pješačku brigadu, da to osim Bradleya nalaze se i drugi sustavi. Jedan od njih je protuzračna obrana kratkoga dometa i nama je ona cilj da se nabavi u periodu 2023-2025. godina, a iza toga i da se ide na opremanje srednjega dometa. Također tu su razvoj radarskih sustava, ali isto tako besposlana sustava letjelica, jer kad vidite koliko jedna besposlana, odnosno koliko jedan dron može napraviti uopće u ratovanju i koliko može biti učinkovit sa puno manjim izloženosti ljudskih žrtava, naravno da podupiremo i taj sustav isto tako. Dakle, ići ćemo tražimo u tom smjeru. U tom smjeru definitivno. Ministar, za kraj, jučer je predsjednik vlade Plenković spomenuo rekonstrukciju vlade. U tome jeste li vi sigurni na svojoj poziciji do kraja mandata ili ćete biti rekonstruirani? Ono što o čemu razgovaram sa premijerom, to je prije svega ulaganje u hrvatsku vojsku, isto tako daljnji rad unutar glavnog stožera i ministarstva obrane na modernizaciji i opremanju nikad nije bila tema bilo kakav oblik rekonstrukcije. Hvala vam lijepa. Hvala vama.